Маркашка моя, найлепша на світу, волим твоє, Юде, свакі камен твой. Тут же пію я, і сурде стане. Lijep pozdrav svim gledateljima televizije Jadran. Evo nas na početku još jedne panorame Makarske rivijere u kojem donosimo pregled događanja iz proteklih 14 dana. Zato ostanite s nama i pogledajte što smo vam ovaj put pripremili. ...21 godina povjerenja kupaca, najbolja je potvrda pravog izbora. U trgovini Apfel, Dubrovačka 35, pronaći ćete bogat asortiman ugostiteljskog sitnog i krupnog inventara, stolova, stolica, krupne ugostiteljske opreme, uredskog i školskog namještaja te kućnih potrepština. U supermarketu Apfel, Dubrovačka 49, svakodnevno možete kupovati artikle za domaćinstvo, svježe voće i povrće, kao i meso koje zaokružuju ponudu proizvoda iz domaćeg kraja. ...24. listopada, kada je u Makarsku službeno uveden hrvatski jezik, jedan je od značajnijih datuma u makarskoj povijesti kojim se ujedno obilježava i Dan grada. Proslava Dana grada Makarske započela je na središnjem križu Makarskog gradskog groblja, gdje su vijence uz predstavnike grada položile i brojne delegacije. Prvi čovjek grada, Jure Brkan, u prigodnom se govoru prisjetio svih naših pokojnih sugrađana, nakon čega je odrješenje molio monsinjor Pavao Banić. Proslava Dana grada nastavila se nešto kasnije na spomeniku branitelju, gdje su iste delegacije položile vijence i odale počast svim poginulim braniteljima. Dogradonačelnik Dražen Nemčić pozvao je okupljene da odaju počast svim hrvatskim braniteljima koji su svoje živote ugradili u temelje domovine. U daljem protokolu velika delegacija posjetila je spomenik prvom hrvatskom predsjedniku doktoru Franji Tuđmanu, gdje je odan zasluženi pijetet čovjeku koji je bio na čelu Hrvatske u ratnim godinama kad se stvarala slobodna i neovisna Lijepa naša. Uz poziv na minutu šutnje, makarski dogradonačelnik Jozef Vranješ prisjetio se prvog hrvatskog predsjednika i hrvatskih branitelja bez kojih ova današnja proslava ne bi bila moguća. Spomenik palima u narodno-oslobodilačkoj borbi bio je sljedeće mjesto gdje su delegacije položile vijence i minutom šutnje izrazile zahvalnost svim Makaranima koji su svojim životima izvojevali pobjedu u Drugom svjetskom ratu. Po intonaciji nacionalne himne u Kongresnoj dvorani hotela Park započela je svečana sjednica gradskog vijeća povodom proslave Dana grada Makarske. Predsjednik gradskog vijeća dr. Marko Ožić-Bebek podsjetio je sve prisutne na značaj ovog datuma kojim je Makarska među prvim gradovima u Dalmaciji u uporabu uvela hrvatski jezik. Među brojnim čestitkama vrijedno je izdvojiti i makarske osnovnoškolce koji su gradonačelniku Juri Brkanu povodom Dana grada uručili i prigodne poklone. Uz makarskog gradonačelnika koji je svim Makarkama i Makaranima čestitao Dan grada, svečanu sjednicu svojom su prisustvom uveličali župan Blaženko Boban, savjetnik predsjednice Republike Hrvatske Tomislav Mađar, saborska zastupnica Dragica Roščić i premijer vlade Republike Hrvatske Andrej Plenković, koji je dio svog života proveo upravo u gradu pod Biokovom. Meni je posebno zadovoljstvo da danas na Dan grada Makarske ovdje uz nazočnost praktički četvrtine hrvatske vlade mogu vam u svoje ime, u ime vlade Republike Hrvatske, čestitati Dan grada Makarske. Moga grada, mnogi od vas znaju da sam ovdje odrastao, živio praktički do početka osnovne vežu najljepše uspomene iz djetinjstva i odgoja, pa i obrazovanja i svih onih lijepih tradicija koje sam naučio živeći ovdje u Makarskoj. Za sam kraj svečanosti, makarski gradonačelnik Jure Brkan i ministar unutarnjih poslova Davor Božinović potpisali su ugovor vrijedan 500.000 kuna kojima će biti obnovljena zgrada Makarske policijske postaje.
Makarska, koja ima sve preduvjete za savršenu sportsku destinaciju, dobila je dodatni vjetar u leđa još jednim sportsko-infrastrukturnim zahvatom. Nakon nešto manje od 30 godina, gradski sportski centar dobio je novu tartan stazu koja će u budućnosti biti mjesto sportskog razvoja brojnih sportaša i rekreativaca. Nakon 4 mjeseca radova završen je projekt obnove vrijedan skoro pola milijuna kuna, a kojih su na prigodnoj svečanosti javnosti predstavili direktor gradskog sportskog centra Joško Kosović, makarski gradonačelnik Jure Brkan i predsjednik Hrvatskog atletskog saveza Ivica Veštić. Realizacijom ovog projekta najsretniji su bili članovi atletskog kluba Sveti Marko, koji su nakon presjecanja vrpce održali prvu trku na novoj tartan stazi. Prema riječima direktora gradskog sportskog centra, nova tartan staza samo je početak velikog projekta rekonstrukcije čitavog sportskog centra. Sport je nešto najvrijednije u biti što mi kao grad možemo sudjelovati u tom njihovom životu, u njihovom razvoju, a i na način da im omogućimo adekvatne uvjete za sve sportove. Atletika je jedan od tih, ovo je bila, recimo tako, skupa investicija, ali brzo izvediva i krenuli smo od nje. Prijavili smo se i na natječaj energetske obnove u 9. mjesec i očekujemo da ćemo na tom natječaju proći i da ćemo započeti radove energetske obnove, odnosno rekonstrukcije tribinskog i potribinskog prostora. Uz savršenu klimu, velik broj sunčanih dana i sve prirodne preduvjete, Makarska će najavljenom rekonstrukcijom sportskog centra zasigurno postati mjesto priprema brojnih sportaša iz čitavog svijeta. Završetkom turističke sezone, koja je prioritet u ovom dijelu Lijepe naše, našim građanima su predstavljene sve mogućnosti društvenih aktivnosti u našem gradu tijekom ostatka godine. U suradnji s policijskom upravom Splitsko-dalmatinskom, grad Makarska po 8. put održao sajam mogućnosti koji je i ove godine predstavio socijalne, kulturne i sportske udruge koje su svojim djelovanjem obogatile makarsku svakodnevnicu. Na trgu 156. brigade Hrvatske vojske ove godine svoj rad predstavilo 18 gradskih udruga i institucija, a nije izostao ni bogat zabavni program u kojem su nastupila djeca iz vrtića Biokovsko zvonce, kao i učenici osnovne škole Stjepana Ivičevića. U ime grada Makarska i gradonačelnika Jure Brkana, sve okupljene građane i sudionike sajma prigodnim je riječima pozdravio zamjenik gradonačelnika Dražen Nemčić. U veseloj atmosferi makarska je mladost pokazala sve svoje vještine kuhanja, friziranja, konobarenja, dok su brojne udruge različitim demonstracijama predstavile djelić svojih aktivnosti. Nadamo se kako će i ovogodišnji 8. po redu sajam mogućnosti uroditi plodom i da će naši mladi sugrađani vođeni programima različitih institucija i udruga pronaći nešto za sebe kako bi uvelike obogatili društveni život grada pod Biokovom. Iako je ljetna sezona iza nas, turistički djelatnici čitave rivijere i dalje sudjeluju u različitim aktivnostima kako bi turizam u ovom kraju podigli na još višu razinu. Na poziv općine Tučepi, Agencija za organiziranje događaja i doživljajni turizam Exalto d.o.o. iz Zagreba, organizirala je prošlog četvrtka u hotelu Tui Blue Jadran u Tučepima stručni skup Tučepi i Makarska rivijera, destinacije održivog turizma. Uz predstavnike lokalnih vlasti Tučepi, turističke zajednice, predstavnike hotelijera iz Tučepi na skupu su sudjelovale i njihove brojne kolege s područja čitave Makarske rivijere. Pa na zamolbu općine Tučepi potaknuli smo lokalne turističke profesionalce, lokalne turističke zajednice i predstavnike turističkih gospodarstvenika da se okupe na ovom stručnom skupu i razmijene iskustva iz ove turističke sezone kako bi sljedeća bila još uspješnija i kako je perspektiva svih onih koji tek dolaze bila u smislu održivosti i uspješnosti još bolja. I moj komentar na ovaj stručni skup bi bio da uistinu nedostaje još više razgovora, još više okupljanja kao i uključivanja svih predstavnika i jedinica lokalne samouprave i ostalih turističkih zajednica s
područja Makarske rivijere kako bi došli do konačnog cilja, a to je podizanje ukupne turističke kvalitete i turističke ponude na jednu višu razinu umrežavanjem svih dionika, dakle ukupne te turističke ponude. Nakon pozdravnih i uvodnih riječi tučepskog načelnika Ante Čobrnića, okupljenima su se obratili Nikolina Misir, direktorica World of Tui Hotels Croatia, Jakša Medić, predsjednik uprave Hoteli Baška Voda i Zrinko Kamber, predsjednik uprave Medora Hoteli i ljetovališta iz Podgore. Uz pohvale protekloj sezoni, svo troje turističkih djelatnika pozdravilo je ovaj skup koji će označiti početak zajedničke suradnje za globalno dobro turizma na ovom području. Također je zajednički istaknuto kako je suradnja hotela s predstavnicima lokalne vlasti nužnost za podizanje kvalitete i vrijednosti svih destinacija. Ulaskom u Europsku uniju Hrvatska je dobila velike mogućnosti korištenja financijskih sredstava iz europskih fondova. Tu priliku prepoznala je općina Gradec koja se sada može pohvaliti modernim dječjim vrtićem. Općina Gradac pod rukovodstvom mladog načelnika Matka Burića svakodnevno sudjeluje u novim projektima koji su već do sada promijenili život u ovoj najjužnijoj općini Makarske rivijere. Gradac za mlade obitelji naziv je posljednjeg projekta vrijednog 1.183.690 kuna koji je u cijelosti sufinanciran sredstvima Europske unije iz Europskog socijalnog fonda operativnog programa Učinkoviti ljudski potencijali od 2014. do 2020. Osnovni preduvjet kako bi se ovaj projekt ostvario bila je obnova drugog kata vrtića koji je do sada bio u derutnom stanju. Ostvarenim iznosom od 139.809 kuna od strane Ministarstva za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku, kao i ostatkom financijskih sredstava koje je omogućila općina Gradac, polaznici vrtića dobili su moderne uvjete u kojima će provoditi 10-satni program predškolskog obrazovanja. Možemo s ponosom istaći da je općina Gradac među 5 prvih jedinica lokalne samouprave u cijeloj Republici Hrvatskoj dobila ovaj projekt, te smo jedna od prvih općina koja ima cjelodnevni boravak djece na području Republike Hrvatske. Ima 3 programa uključena, engleski program, glazbeni program i sportski program. S tim da moramo reći, evo mogu se i to pohvaliti, nisam provjeravao 100%, ali ono što smo uspjeli provjeriti da smo najjeftiniji daleko što se tiče tog cjelodnevnog programa. Znači i svi programi dodatni ulaze i spavanje i ručak, znači za manje od 500 kuna. Uz načelnika Matka Burića projekt je od prvog dana pripremala i Iva Vujičić, viši stručni suradnik za projekte i EU fondove. Znači priprema je bila, dosta smo radili izvan radnog vremena, evo u suradnji sa ravnateljicom vrtića, u biti to nam je partner projekta Vrtić, ali uspjeli smo ga pripremiti u dosta kratkom roku i vidimo da je uspješno sad, mislim početak provedbe je dosta uspješan jer se jako puno djece javilo za taj 10-satni boravak. Osim svih ostvarenih poticaja, vrijedno je spomenuti kako se iz ovog projekta financira 50% plaće voditelja projekta na 30 mjeseci koji je zaposlenik općine, 10% plaće računovođe na 30 mjeseci koji je zaposlenik općine Gradac, kao i 20% plaće koordinatora projekta na 30 mjeseci koji je zaposlenik dječjeg vrtića Gradac. Nakon proslave 25 godina Splitsko-dalmatinske županije, koja se osim u Makarskoj nedavno održavala i u brojnim gradovima Dalmacije, grad pod Biokovom ponovno je ugostio još jedno događanje u organizaciji najveće hrvatske županije. U prezentacijskoj dvorani hotela Park okupio se veliki broj sudionika u sklopu stožera civilne zaštite Splitsko-dalmatinske županije. Nakon zatvorene sjednice izvršnog odbora i sjednice skupštine uslijedio je okrugli stol na temu sustav civilne zaštite danas i sutra u Republici Hrvatskoj, na kojoj je predstavljeno stručno, operativno i koordinativno tijelo za provođenje mjera i aktivnosti zaštite u velikim nesrećama i katastrofama. Platforma je osnovana 2013. godine na temelju koordinacije svih službi koji se ovim područjem, odnosno ovom tematikom bave u Republici Hrvatskoj kao svojim nekakvim osnovnim zanimanjem i od 2013. do 2018. smo evaluirali na ovom projektu i došli do te mjere da ova platforma u stvari prepoznata kao jedinstven projekt ne samo na području jugoistočne Europe ili Europe u cjelini, nego na području čitavog svijeta. Splitsko-dalmatinska županija u čitavom lancu sigurnosnih čimbenika svakodnevno provodi sve moguće mjere kako bi našim građanima omogućili najveće moguće mjere sigurnosti.
U tom kontekstu, evo, ja mogu spomenuti da je Splitsko-dalmatinska županija u okviru svog proračuna ove godine osigurala 9 milijuna kuna za naše žurne službe, inače 7 milijuna svake godine. Međutim, ove godine smo krenuli u nabavku sufinanciranja 20 vatrogasnih vozila, tako da ove godine imamo malo izdašnije odvajanje za sigurnost, za vatrogasnu službu prvenstveno i jasno, nećemo stati na ovome, dalje ulažemo. Hrvatska gorska služba spašavanja danonoćno je u pripravnosti u slučaju potrebe spašavanja ljudskih života. U ovom atmosferi zapravo pojačanih klimatskih promjena, civilna zaštita doista još i više dobija na značaju, tako da ovaj skup je izuzetno važan zato što se razmjenjuju iskustva i zapravo ustrojava se jedan sustav ne više kao reakcija na neki događaj, nego više kao jedna otpornost na te ugroze koje nas u budući očekuju. Kao i gorska služba, tako su i vatrogasci čitave županije svakodnevno umreženi u sustav sigurnosti civilne zaštite. Svi su svojim brojem, a i aktivnošću i tradicijom 150 godišnjom, sigurno jedna od središnjih snaga civilne zaštite. To su pokazali na mnogim požarima, a ne samo požarima, poplavama i svim elementarnim nepogodama koji su, nažalost, zadnjih vrijeme ih ima dosta, jer to zbog globalnog zatopljenja ili nešto drugo, ali je, nažalost, svjedoci smo mnogih elementarnih nepogoda. Nakon riječi prešlo se na djela pokazno edukativnom vježbom snaga civilne zaštite Splitsko-dalmatinske županije koja se održala u osnovnoj školi Stjepana Vičevića. Iako su glasni zvukovi sirena svih dežurnih službi pomalo uplašili sve građane, razloga za zabrinutost ipak nije bilo. Ovdje smo prikazali sinergiju svih operativnih snaga civilne zaštite na jednom zajedničkom vježbi gdje se simulira potres i vatra u osnovnoj školi. Pokazali smo da su sve operativne snage spremne i zadovoljni smo sa izvođenjem vježbi. Bilo je jako zanimljivo i gledali smo proces izlaženja iz škole i bilo je interesantno. Pa bilo je zabavno. Mislim, najbolje mi je bilo ono kad je bio onaj tamo zipline. Bilo je dobro. Vjerno prikazani, rekonstruirani scenarij potresa velike snage angažirao je članove gorske službe, vatrogasce, ekipu hitne pomoći i policijske službenike koji su vjerodostojno prikazali evakuaciju, spašavanje i pružanje prve pomoći učenicima koji su se rado odazvali ulozi statista u ovoj pokaznoj vježbi. Sve žurne službe su komplementarne, znači sukladne su jedna drugo i moraju djelovati zajedno da bi pomoć bila sveobuhvatna i učinkovita. Naravno da uvijek u nekakvim incidentnim situacijama imamo ozlijeđene osobe, a sve ozlijeđene osobe završavaju u rukama hitne medicinske službe. U koordiniranost svih službi kao i spremnost reagiranja u slučaju katastrofe uvjerio se i sam makarski gradonačelnik Jure Brkan. Pohvalio bih sve koji su sudjelovali u pokaznoj vježbi, njihove zapovjednike. Vidite da su dobro opremljeni, normalno uvijek ima mogućnosti za napredak, a također zahvalio bih se dragoj djeci iz osnovne škole koje su bili vjerni statisti u ovoj i dobri statisti u ovoj vježbi. Okruglim stolom i pokaznom vježbom na kojoj su sudjelovali svi sudionici civilne zaštite u Splitsko-dalmatinskoj županiji još je jednom potvrđena sva spremnost čitavog sustava koji svojim građanima jamči maksimalnu sigurnost. Za sam kraj ostaje nam samo poželjeti da nas zaobiđu sve potencijalne nesreće i katastrofe kao i što manje posla svim sudionicima civilne zaštite u našoj županiji. Težak život gastarbajtera prikazan je kazališnim komadom koji je nasmijao brojne Baškovođane. Pučka hit komedija Rodijaci o životu hercegovačkih gastarbajtera autora Petra Miloša u režiji Velimira Pšeničnika Njirića održana je prošle nedjelje u Omladinskom domu u Baškoj Vodi. Oko 100 posjetitelja uživalo je u humorističkim scenama dvojice duvanjskih gastarbajtera Mateše i Stipana, koji su glumili Miro Barnjak i Velimir Pšeničnik Njirić, a koji su svojim talentom najvećim dijelom opisali težak život Hrvata u Njemačkoj i traženje pravde, koju nisu mogli nigdje naći, osim novcem kupiti, ali im to hrvatski ponos nije dozvolio. Čitava radnja predstave odvijala se u skromnoj prostoriji s jednim stolom i dvije stolice,
uz hercegovačko vino i duvan, koji su im dodatno nadahnjivali dar govora u ogovaranju mnogih sunarodnjaka kako u rodnoj zemlji, tako i u inozemstvu. Mali Zmaj i ovom je prilikom potvrdio kako u Hrvatskoj i brojnim susjednim zemljama stasava nova generacija nogometaša koji će u bliskoj budućnosti sigurno ostvariti blistave karijere. 10. godinu za redom, povodom Dana grada u Makarskoj, se održao međunarodni nogometni turnir Mali Zmaj 2018. Kroz 3 dana turnira na terenima gradskog sportskog centra Baške Vode i Tučepi odigrano je 168 utakmica na kojima je svoje nogometne vještine pokazalo preko 1200 mladih sportaša. Uz omiljenog gosta, splitski Hajduk na turniru je nastupio veliki broj hrvatskih prvoligaša, dok je konkurencija dodatno osnažena s udjelovanjem brojnih ekipa iz Bosne i Hercegovine, Slovenije, Italije, Makedonije, Crne Gore i Srbije. 43 kluba i 77 selekcija čine ovaj turnir jednim od najmasovnijih i najkvalitetnijih u ovom dijelu Europe. A još dodatno o značaju ovog turnira govori činjenica kako je Mali Zmaj od prošle godine uvršten u kalendar službenih aktivnosti Hrvatskog nogometnog saveza. Nakon 3 dana sportskih nadigravanja uslijedio je i završni dan međunarodnog turnira gdje su odigrani finalni susreti u 3 uzrasne kategorije. Zadovoljstvo mi je da je 10. po redu Mali Zmaj priveden kraju. Čestitam našemu nogometnom klubu Zmaj na još jednom uspješno organiziranom turniru. Preko 1200 djece na nogometnim igralištima grada Makarske, Baške Vode i Tučepima pokazala su svoja znanja i mislim da će kući nositi nezaboravna sjećanja. Po završetku finalnih susreta došlo je i vrijeme za dodjelu pehara i medalja najboljim i najuspješnijim ekipama i pojedincima. Uz nogometni klub Osijek, koji je ostvario pobjedu u kategoriji do 14 godina, u preostale 2 kategorije do 9 i do 11 godina najboljima su se pokazali dječaci zagrebačkog Dinama. Jubilarni 10. po redu međunarodni turnir Mali Zmaj 2018. i ovom je prigodom ispisao najbolju moguću pozivnicu za iduću godinu, kad će na temelju ovogodišnjih dojmova u Makarsku stići još veći broj malih nogometaša. Nakon sušnog vodovnog razdoblja Zmaj na svom terenu ugostio Bračka Postira i kišom golova vratio osmijeh na lica svojih simpatizera. A već od prvih minuta na terenu je jasno bila primjetna razlika u kvaliteti koju je ovog puta Zmaj kapitalizirao sa čak 7 golova u mreži gostiju s Brača. 2 puta Rašić, 3 puta Čapin, po jednom Bekavac i Dedić tresli su mreže Postirana za visoku pobjedu koja bi trebala poslužiti kao svojevrsni zamašnjak za nadolazeće susrete Makarskog Zmaja u borbi za što više pozicija prvenstvenog poretka. Trenerska smjena na klupi Baškovačke Uranije pokazala se kao šok terapija nakon 2 uzastopna prvenstvena poraza. Uz novog stratega Matu Ordulja, Baškovođani su na svojoj bučini ugostili Dubrovački Gošk i pokazali svu svoju nogometnu vrijednost. U prvom dijelu mreže su se po jednom tresle na obje strane da bi u nastavku utakmice u razdoblju od 60. do 68. minute golovima Zebića i Roseta Baškovođani došli u nešto komforniju situaciju 20 minuta prije posljednjeg Sučevog zvižduka. Gosti iz Dubrovnika nisu se predali, pa su tako do isteka 90. minute ipak uspjeli postići jedan zgoditak za konačni rezultat 3:2 i pobjedu Uranije koja ih drži među 5 najboljih u trećeligaškom poretku. Derbi susret na Tučepskoj Slatini u potpunosti je pripao Slogi iz Mravinaca, županijskom ligašu koji je sportskoj javnosti poznat po nedavnom kup susretu sa zagrebačkim Dinamom. U relativno izjednačenoj utakmici gosti su ipak bili nešto bolji i spretniji, što je u konačnici rezultiralo porazom Tučepljana rezultatom 1:3. Gubitak bodova na svom terenu Jadran je nadoknadio već u idućem kolu na gostovanju gdje su mladići trenera Jurice Karabatića upisali visoku pobjedu 4:1 protiv ekipe Poljičana 1921.
U debitantskom nastupu u drugoj rukometnoj ligi Jug makarski King Trade došao i do prve pobjede. Na parketu gradske dvorane Makarani su ugostili ekipu Jelse koja je tijekom čitave utakmice držala kakav takav rezultatski priključak. U samoj završnici susreta nizom grešaka domaći su utakmicu doveli u neizvjesne vode, pa se tako u zadnjih 5 minuta susreta ušlo rezultatom 30:30. Na krilima Marina Urlića sa čak 12 pogodaka King Trade je na kraju ipak upisao pobjedu konačnim rezultatom 34:32. Zato što bo pjesmo za ljubav te moli, iskreno ti kažem i ja te silno volim.